To je bila najljepša priča ovoga ljeta. Priča o jednom dječaku kojega više nema i njegovom tati koji mora smoći snage i nastaviti živjeti dalje. Učinio je to Domagoj Jakupović Ribafiš na najdivniji i najčudesniji način. Sa sinom Rokom imao je plan obići sve naseljene hrvatske otoke. A onda mu se dogodilo najgore što roditelj može doživjeti. Život je uzeo njegovog 12-godišnjeg dječaka. Gubitak koji rijetko tko može preživjeti. Tragedija koja je Ribafiša, kako za sebe kaže, najtužnijeg čovjeka na svijetu, potaknula na najplemenitiji pothvat koji možete zamisliti. Mislio je da će ostati sam, ali tisuće djece i njihovih roditelja dočekivalo ga je s oduševljenjem. Svi su ovoga ljeta bodrili jednog tatu koji zaslužuje iskreno divljenje. Davali su mi neke tablete za smirenje, to je pak užasno bilo, to je bilo najgore od svega, pol mozga mi je otišlo s tim. Od droga me strah nekako, pa to nisam ni probao. Opet ono, razgovor s ljudima, to malo me više čak i umara nego što mi pomaže, zato jer ljudi ne znaju što bi rekli. Što uopće reći tati čije je dijete mrtvo? Njegov je 12-godišnji sin jedinac počinio samoubojstvo. Roka više nema. Nema novog nivoa igrice, nema andua, nema riseta. Roka nema. Najgore kad te pitaju što se dogodilo. Najgore kad... Ne znam što se dogodilo, ljudi, ono... Nikad se ne zna što se dogodilo. Što se zapravo dogodilo prije godinu i pol, nikada neće saznati. Ostala su samo pitanja koja si nijedan roditelj nikada ne bi trebao postaviti. Ne znam se tako dogodilo, ali cijelo vrijeme ću tako pričati da je... Da je Rok bio u stvari znatiželjni klinac koji je išao vidjeti to, išao pokus napraviti. I sam je bio takav, kaže. Gluposti poput gađanja pikadima, igranja sa strujom, bandi, ratova, dio su svačijeg djetinjstva. Opasnosti od kojih smo najčešće prolazili neokrznuti. No klinci danas žive u nekom drugom, virtualnom svijetu, nama odraslima često nepoznatom. Ne znam, ovo je drugčije generacije, drugčije taj nekakav sklop u glavi. Ja mislim da je on bio sretan, sasvim normalan dječak. Malo bistri od okoline, ali i malo tromi od okoline, ne znam na koga je. I jednostavno to je dogodilo se. Život nije fair, život piše te neke svoje priče onako kako on zamisli. Zamislio je tako život da krajem srpnja u 5 sati ujutro Jelsa iz svog porta isprati jednu od najljepših priča ovoga ljeta. Priču o ljubavi, boli, snazi, nedostajanju. Priču o jednom dječaku kojeg više nema i njegovom tati koji mora dalje. Dok se kava polako hladi, mobiteli pune, a sunce izlazi iza Biokova, napuštamo Jelsu. Projekt Rok Otok ide dalje. Domagoj, ili Ribafiš kako ga svi zovu, danas pliva s Hvara na Brač. Biće to 13. otok u nizu, od njih ukupno 50 koje želi povezati. 13. otok je preko, za sad smo na 12, ne pretjeruj. Nećemo unaprijed. Samo smijeh i dobra atmosfera. Nikome nije ni prerano ni prevruće, anegdote i dječji biser iz preplivanih otoka dodatan su razlog za smijeh. Koji je najveći hrvatski otok? Reci! Hrvatska! Bravo, blizu, vrlo dobro, ti! Zagreb! Ovoga puta ne pliva sam, s njim je legendarni plivački maratonac. Toni Pavičić-Donkić, čovjek koji je između ostalog preplivao La Manche i Gibraltar. Uz obavezno odijelo kreće se s ovog rta zanimljivog naziva Smočeguzica. Cilj je na 3,5 km udaljenom Braču. Samo reći da je vrt između uvale Slatina i uvala Brača. Koja je to? To gdje ona je gore, ona ruševina, ona neka, znaš, vidiš ono gore. Pa malo desno. Toni, brate, hvala ti. 1 sat i 6 minuta, šta si? 1:06. Može, samo da stisnem ovo, otvorena voda. Grabeći more pred sobom, riba radi i živi ono za što su ga mnogi uvjeravali da je ludost, da je nemoguće. Govorili su mu da nije dovoljno fizički spreman, da će se osramotiti, da niti ne pokušava. Da to nije način na koji bi se trebao nositi s tragedijom. Pa meni u stvari sve ovo nastalo da nisam toliko sam, da nisam prazan, da nisam jadan iznutra.
No svi oni nisu računali na snagu roditeljske ljubavi i snagu jednog obećanja. Skupa će obići sve hrvatske naseljene otoke, na ovaj ili onaj način. Stalno je Roksa tu. Roksa je, ono kažem, svakom zavesla i u svakom plivanju. Uvijek i svugdje. Njegov rokatanski. Sasvim običan, normalan dječak. Volio je svoju profesoricu iz hrvatskog, palačinka partije, kečap i majonezu. Ali prije svega, igrice. Jedan put sam mu rekao, daj, ono, molim te, ono, izađi van samo dok ja, ono, pospremim stan, pa ćemo ići negdje. I onda on izašao van tu, baš na, evo, mislim da je ovdje sjedio na ovoj klupi. Izvadio mobitel i igrao mobitel, zajedno su još tri klinca. Branio mu je previše vremena na računalu, štedio novac za njegovu budućnost, a zapravo kaže, premalo uživao u svakodnevici. Svaki trenutak u kojem je Roku otkrivao gastro tajne i poslastice, sada nosi posebnu težinu. Na kraju bilo je divno kad je shvatio da su i burek i mesni doručak, na kojima sam ja odrastao, da su u stvari izvrsna klopa i da je najslađa hrana kad si na putu, kad si na putovanju. To je bila njihova stvar, ono nešto. Na zidu u Rokovoj sobi ostala je napola obojana karta Hrvatske. Mjesta i otoci koje su planirali posjetiti zajedno. Svakog je ljeta pravio popis 10 stvari koje žele napraviti skupa. Kupanje na Proizdu uvijek je bilo među njima. Ti veliki valovi su bili najbolji na toj kamenoj plaži gdje bi ga to istumbalo onak, bio ko meso za poharac, onak d. I ovoga, on je znao biti plav, on je znao ono kao, dobro, ajmo sad, molim te, ono, strgao te, još malo. I onda opet dođe taj val, 3 metri, onako čuje se on je kameno kamen kako lupka i kako ga odvlači, nekako palačinkicu, kako je ovo dobro, kako je ovo savršeno. Na Proizdu je završio Rokov pepeo i počela borba njegovog oca. Uz Roka tu su i oni, ljudi koji vjeruju jednakim žarom. Goga sve snima, ali je i mala od palube. Nikola je Slovakinja koja perfektno govori hrvatski i na brodu je spasilac. A bez Kasandre puno bi toga bilo nemoguće. Uz 50-ak poziva na dan i vođenje društvenih mreža, ona je ta koja zna odgovore na sva pitanja. Gdje ćemo doći, koja je plaža, poslat plakate, gdje su plakati, ko će ih poslat dalje. Hoćemo imati neki smještaj, nećemo imati neki, pa onda ko će nas dočekat tamo, ko će, kak će, sve ono, hrpa stvari, hrpa ljudi se interesira, svi nešto pitaju. Dok mi razgovaramo, riba je u problemima, prvi put otkako je krenuo u projekt. Sve okej. Okay. Ja dišem dobro pić. Stavljamo na brod. Uz ozljedu ramena koja se pojavila na početku projekta, tu je i blaži oblik astme. Zbog toga je na brodu i liječnica Ana Štanfe. Plivati iz dana u dan, kaže, iznimno je naporno. Jako naporno. Evo, u sat vremena plivanja potrošite 700-800 kalorija. Ako plivate u kontinuitetu nekoliko sati, onda možete zamisliti koliko se trošite. Nakon toga idete spavati, vi možete to i kalorijski nadoknaditi, ali gubite zapravo, jel, trošite se, fizički jako naporno. Zato ja otprilike pazim negdje svaki pola sata ili on sam kad osjeti potrebu za vodom ili elektrolitima, ja, to nadoknađujemo. Riba i Toni kreću dalje. Zapravo mi je čas što sam to. Čas. Kako to? Pa zato što mislim da ovo je tako veliki projekt, ne samo zbog onoga što on službeno ima kao zadatak i kao želju, nego uistinu spojio otoke. I puno dobrih i plemenitih ljudi, poput Matije koji se na pola kanala pridružio Ribi i Toniju. Ovo je ono ludo. Nismo očekivali, ovo je premašilo sve ikad. Prekrasno. Ela! Mislio je da će plivati sam, otok po otok ispunjavati obećanje dano sinu i da zato nitko neće znati. No svakim novim danom Ribu i ekipu dočekao bi novi dokaz ljudskosti. Nakon sati, 3 minute u moru i preplivanih 3600 metara, osvojen je i 13. otok u nizu. Brač za Rok otok. Brač za Roka. Ništa ne može vratiti Roka, ali ovo su ti nekakvi ono, postoci sreće koje u ovom trenutku, u ovom praznom lupom tijelu, ovoga puno znači, stvarno puno znači.
Na Zlatnome ratu toga je dana ribu dočekalo i pozor, slušalo stotinjak djece, ali i njihovih roditelja. Neki od njih ribini prijatelji, a svi redom zamišljeni na sudbinom koja ga je snašla. A to je bio još jedan od razloga zašto sam htjela doći, zagrlit ga, jer i na taj dan sam bila pored njega i nekako mislim da je svoju veliku tugu pretvorio u jednu ogromnu ljubav. Znam cijelu pozadinu i onako kako nekad nam je gubitak može biti bogatstvo koje želimo podijeliti s drugima. I da se u tome isto može dogoditi toliko ljepote i poticaja za svih. Ponekad je zato potrebno preplivati stotinja kilometara u manje od mjesec dana. Ponekad je potrebno skupiti nevjerojatnu snagu da biste se ujutro samo ustali iz kreveta i nekako progurali kroz dan. Ali uvijek, baš svaki put, potrebna je nevjerojatna snaga da u osmjesima druge djece ne biste vidjeli svoju neopisivu tugu. A, taj smijeh dječi, to je najviši mogući stadij kad se ono veseli zajedno s djetetom, kad se smiješ s njim i onda kad vidim te klince kak se smiju i kad te iskreno zagrle, to je to. Luksuz i ljepota u kojoj oni sretni mogu uživati svaki dan. I razlog više zbog kojeg ovaj tata zaslužuje iskreno divljenje.